Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo je prvi TV i pregled tjedna. Predsjednik Hrvatskog sabora Božo Petrov posjetio je prošloga tjedna Bosnu i Hercegovinu. Njegov posjet nije mogao bez skandala u režiji političkih krugova kojima je priča o ustavnom preustroju i potencijalnom hrvatskom entitetu u Bosni i Hercegovini prst u oko. Predsjednik Hrvatskog sabora Božo Petrov boravio je u jednodnevnoj posjeti Mostaru. Radni posjet je započeo sastankom s rektoricom sveučilišta u Mostaru, profesoricom doktoricom Ljerkom Ostojić. Razgovarali su o međusobnoj suradnji hrvatskih sveučilišta u dvije države. Oko 20% studenata iz Republike Hrvatske svoje obrazovanje stječe na sveučilištu u Mostaru, što je dovoljan razlog da se suradnja i nastavi. Obzirom da su naši programi kompatibilni, što se tiče nastave i svih fakulteta na sveučilištu u Mostaru, da dolazi veliki dio nastavnika iz Republike Hrvatske, da država, odnosno vlada, daje potporu financijsku sveučilištu u Mostaru. To je jedan zalog trajne suradnje, a mi radimo stalno na podizanju kvalitete nastave i istraživanja na našem sveučilištu. Petrov je kazao kako je posjet Mostaru prijateljski i kako je iznimno zadovoljen suradnjom sa sveučilištima u Mostaru. Smatra kako će daljem razvoju sveučilišta pridonijeti i akreditacija koja će biti u skladu s drugim sveučilištima u Republici Hrvatskoj. Za nas je sveučilište u Mostaru temelj održanja kulture, tradicije, jezika i obrazovanja. Institucija koja sigurno je ono što je održalo hrvatski narod na ovim područjima i iz tog razloga apsolutno sve vlade, bez obzira koje političkog smjera bile, svih ovih godina su pomagale i bile su partner sveučilištu u Mostaru. To će i nastaviti. Nakon rektorata Petrov se s delegacijom uputio prema biskupiji gdje je razgovarao s biskupom Ratkom Perićem. Predsjednik saborskog odbora za vanjsku politiku Miro Kovač kazao je kako su svi razgovori bili otvorenog tipa i kako se stvara klima za rješavanje hrvatskoga pitanja. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini mora biti zaista zadovoljan, mora biti ne samo na papiru, nego u stvarnosti ravnopravan sa Bošnjacima i Srbima. I kada riješimo hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini, imat ćemo platformu koja će omogućiti da se Bosna i Hercegovina puno bolje razvija. Petrov je posjetio i Franjevački samostan te dom za studente koji je u izgradnji. Upravo je vlada Republike Hrvatske prva uplatila određeni dio novca za ovaj projekt. Službeni posjet Mostaru završen je sastankom s ravnateljem sveučilišne kliničke bolnice doktorom Antom Kvesićem. Govorilo se o problemu u nostrifikaciji diploma i teškoj financijskoj situaciji u kojoj se bolnica trenutno nalazi. Mi smo apsolutno zadovoljni sa onim što nam je on izgovorio. Nismo ni sumnjali da je njegov stav upravo takav. Evo, ja mislim da ćemo barem do kraja ove godine imati i efekte od ovog dolaska našeg predsjednika sabora. Za kraj, Petrov je kazao kako je posjeti sveučilištu i sveučilišnoj kliničkoj bolnici od iznimne važnosti. Naravno da će Hrvatska sa svoje strane pomoći maksimalno koliko god to bude mogla, iz razloga što su jedna i druga institucija iznimno bitne za opstanak hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Petrov smatra kako će ovaj posjet uroditi plodom, a sve za dobrobit hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Zdravstvo u Mostaru i Hercegovini obogaćeno je za obnovljenu i moderniziranu psihijatriju sveučilišne kliničke bolnice. Svečano je otvorena obnovljena klinika za psihijatriju sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Obnova se radila u okviru projekta BIP, na koji je finalizirana implementacija mjera energetske učinkovitosti. Naime, Klinika za psihijatriju je jedan od 18 javnih objekata koji je renoviran u okviru projekta u tijeku 2016. godine. Federalni ministar prostornog uređenja Josip Martić istaknuo je kako je iznimno ponosan na implementaciju ovog projekta, kao i na činjenicu da energetska učinkovitost postaje sve značajnija tema u Federaciji Bosni i Hercegovini. Ja vjerujem da su se stekli sada daleko bolji uvjeti boravka ovdje pacijenata u ovoj klinici, a također i svih zaposlenika koje također vidim tu i pozdravljam ih. Mislim da je dostojni bolji uvjeti za rad i njih samih. Realizacija projekta ima vrlo konkretne i mjerljive rezultate. Prije svega, implementacijom ovog projekta mi smo poboljšali
uslugu, poboljšali smo smještaj naših pacijenata, poboljšali smo uvjete za rad naših doktora i opća klima za rad je puno bolja. Goran Opsenica, ministar zdravstva Hercegovačko-neretvanske županije, istaknuo je kako je klinika za psihijatriju po završetku ovog projekta od ružnog pačeta postala labud. Klinika za psihijatriju odavno je spremna ponuditi svima nama potrebitu pomoć, no pogled na nju izvana prijetio je izazvati depresiju, pa smo se klonili prolaska ovom ulicom. A kako je boraviti unutra za hladnih zima ili vrelih ljeta, mogli smo samo nagađati. Implementacija mjere energetske učinkovitosti na klinici za psihijatriju podrazumijevala je integrirane termičke izolacije u fasadu objekta i krova, kao i zamjenu vanjskih otvora na ovojnici fasadnih površina. Okolnosti, stanje u zdravstvu, stanje u državi, nedaće s kojima se borimo već 25 godina nas stalno drže na rubu, a unutar naše kuće nekako bez ikakvih namjera najteže prolazi upravo psihijatrija i upravo pacijenti koji u njoj borave, i zato danas imamo još više razloga za zadovoljstvo zbog toga što se to dogodilo na ovom objektu. Predstojnik klinike za psihijatriju dr. Miro Klarić istaknuo je kako je sretan što se zgrada klinike za psihijatriju od oronule i dotrajale starice pretvorila u najljepšu mladenku u gradu Mostaru. Vjerujte da je svojom mladošću i ljepotom unijela ogromnu toplinu i energiju, i to ne samo u svoju unutrašnjost, nego i u djelatnike koji u njoj rade i naše bolesnike o kojima skrbimo. U obnovu zgrade klinike za psihijatriju Sveučilišne kliničke bolnice uloženo je više od 809.000 konvertibilnih maraka. Mostar je i ove godine bio domaćin Startup Europe Week. Pogledajmo što su poduzetnici čuli kao korisno za pokretanje biznisa. Završena je avantura zvana Startup Akademija. Naime, priča je to o poduzetničkom duhu, pokretanju startupa, ostvarenju poslovnih ideja. Od 34 prijave, 16 timova dobilo je priliku za intenzivan rad na svojim idejama. Startup Akademija je u principu edukativno-mentorski program koji traje otprilike 3 mjeseca i podijeljen je, znači, u dva dijela, edukaciju i mentorstvo. Kad je u pitanju edukacija, svi polaznici prolaze kroz 7 modula edukacije. Nakon toga, ovisno o poslovnoj ideji, znači ovisno o tržišnom segmentu iz koje dolazi poslovna ideja, dobiju mentora koji im dodatno pomogne da odabiru tu poslovnu ideju. Danas je u principu vrhunac čitavog tog ciklusa. Kroz 5-minutne prezentacije timovi su prezentirali svoje ideje. Prvo mjesto pripalo je poljoprivrednoj udruzi EcoLife. Eko dizajn je socijalno preduzeće koje se bavi uzgojom ekokorpica, to jest ekološkog povrća i voća, uređenjem zelenih površina na ekološkom principu te na odgovarajuće želje klijenta. Kao uveli smo i novinu kao ekobašte koje želimo da uzgajamo za ljude koji nemaju dovoljno vremena da se posvete tome. Drugo mjesto osvojio je Damir Šiljev, student građevinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Damir nam je ukratko predstavio svoju ideju. Znači, radi se o uređaju koji prikuplja kuhinjsku paru, destilira je i od tog dobivamo destiliranu vodu koju možemo primjenjivati u kućanstvu. Uređaj je dosta inovativan i nešto tako još uvijek ne postoji na tržištu, tako da suočen s različitim problemima došao sam na tu ideju i onda se stvorila i ta. Treće mjesto, ali ništa manje vrijedno, kako je istaknula komisija, pripalo je firmi Ladrasta. Mi smo već davno otvorili firmu, ali sam svejedno htjela učestvovati u ovoj Startup Akademiji zbog iskustava, znanja i umrežavanja. Meliha Gekić-Lerić, voditeljica poslovnog inkubatora u Intera Tehnološkom parku, istaknula je kako je komisiji bilo jako teško odlučiti o pobjednicima. Danas smo svima poručili da ovo je u stvari pobjeda za sve njih, da je ovo u stvari početak za sve njih i da ne trebaju da odustaju od svoje poslovne ideje, nego da dalje rade na razradi, u čemu ćemo im i dalje mi pomagati. Znači, dobro došli su kod nas u Intera Tehnološki park, gdje mi imamo grupu mentora, grupu konsultanata koji im stoje na raspolaganju, kako u razvoju, daljem razvoju njihove poslovne ideje, isto tako i u pristupu novim izvorima financiranja. Pobjednički tim osvojio je nagradu u iznosu od 5000 konvertibilnih maraka za nastavak razvoja poslovne ideje i sve pogodnosti poslovnog inkubatora Intera Tehnološkog parka. Mostar, grad svjetlosti, odavno su složni umjetnici i pjesnici.
A kakva je perspektiva energetske učinkovitosti grada na Neretvi, pogledajmo u prilogu. Održana je konferencija o energetskoj učinkovitosti Mostara. Predstavljen je akcijski plan energijske održivog razvitka grada. Naime, plan se donosi na prijedlog mjera i aktivnosti potrebnih za smanjenje emisija CO2 na području Mostara za 20% do 2020. godine. Projekat nije važan samo za grad Mostar, ja bih rekao, ovo je dio svjetskog globalnog projekta i mi smo se na vrijeme uključili, rekao bih, prema onim trendovima koji su danas prisutni u cijelom svijetu, a to je da zaštitimo u konačnici planetu, zemlju, jer svjedoci smo svakodnevno globalnih klimatskih promjena i svakako želimo da ostavimo svojim pokoljenjima iza nas, rekao bih, uvjete primjerene za život. Bešlić je također istaknuo kako se ovaj projekt može završiti uz malo truda, dobre volje i puno razumijevanja. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije u sklopu projekta energetske učinkovitosti 2016. godine izdvojila je oko 5 milijuna konvertibilnih maraka. Ove godine izdvojeno je 2 milijuna. I iskoristit ćemo ih za opremanje školskih zgrada, odnosno učionica i obnovu školskih športskih dvorana u 4 naše općine. Dakle, sretni smo da smo mogli prošle godine i ove godine otprilike 7 milijuna i 200 tisuća maraka opredijeliti za to. Prezentaciju u Mostaru pripremili su predstavnici Centra za ekonomski, tehnološki i okolinski razvoj Sarajevo. Dokument koji je polazna osnova za implementaciju niza mjera, njih 26 mjera iz sektora zgradarstva, javne rasvjete, transporta, obnovljivih izvora energije itd. koji imaju primarno jedan zajednički cilj, a to je poboljšanje kvaliteta življenja grada Mostara. A s tim u vezi rezultirat će se naravno i smanjenjem emisija ugljen dioksida i smanjenjem energije koji su, da kažem, itekako bitni aspekti za razmatranje. Izrada akcijskog plana energijske učinkovitosti za grad Mostar dio je projekta CB Green prekogranično, zeleno, obnovljivo i energetski učinkovito umrežavanje. Projekt financira Europska unija u okviru IPA, programa prekogranična suradnja Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Hrvatski dom Herceg Stjepa Kosača u Mostaru bio je domaćin veoma vrijedne kulturne manifestacije Dana kulture Irana. Dani kulture Irana otvoreni su u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače. Program je ove godine u znaku predstavljanja umjetnosti iz provincije Isfahan, a sve je u okviru razmjene kultura dviju zemalja, Irana i Bosne i Hercegovine. Iran kao jedna velika zemlja, slijednik velikih civilizacija, ima što pokazati i sretni smo što možemo doprinijeti razvoju i približavanju naših kultura. Više o kulturi grada Isfahana kazao je Kozun za kulturu Ali Ameri. Isfahan je stoljećima jedan od važnijih iranskih centara, posebno kada je u pitanju kultura. U ovom gradu su stoljećima stvarani različiti radovi i dijela, odnosno umjetnost. Najpoznatiji je po ručnim radovima. Na ovoj izložbi možete vidjeti djela istaknutih isfahanskih umjetnika. Jedan od njih je minijaturist Mahmud Lahidžanijan, koji se Mostaru predstavio s 30 minijatura. Minijatura je jedna od najpoznatijih formi iranskog slikarstva. Radi se o apstraktnim kontekstualnim djelima u kojima se predstavljaju razni iranski pisci i pjesnici. U stvaranju slika su korištene prirodne boje. Mohsen Soleimani izložio je 29 kaligrafskih radova. U Iranu je 2012. godine proglašen umjetnikom godine. Tehnike koje koristim su različite. Jedan dio radova je klasičan, dok je drugi ekspresionistički. Radi se o djelima koja su došla spontano, bez planiranja. Nakon službenog otvaranja, svi posjetitelji su imali priliku uživati u tradicionalnoj iranskoj glazbi. A što nam sprema Simfonijski orkestar u Mostaru u novoj sezoni, mogli smo čuti na njihovoj probi. Pozdrav svima, ja sam Lucija Zovko, glazbenica. Evo, glazbom se bavim već nekih 15 godina. Pohađala sam glazbenu školu, svirala klavir i završila sam glasovir na glazbenoj umjetnosti na sveučilištu u Mostaru. Evo, već nekoliko godina surađujem s našim simfonijskim orkestrom. Za mene je glazba
najbrži put do čovjekovih emocija. Nešto što na najjači mogući način može pokazati čovjekove emocije, čovjekove osjećaje, njegova unutarnja stanja. Kada oni zasviraju zvuk violine i glasovira, stapa se u zajedničko savršenstvo, a ovi mladi glazbenici vidno uživaju u svakom tonu. Svoju kulturnu misiju Simfonijski orkestar izvodi diljem Bosne i Hercegovine i regije. Zbog bogate i duge tradicije, odlučili smo ih posjetiti na probi i vidjeti što su nam spremili u nadolazećim mjesecima. Osim spremanja za tradicionalni valentinovski koncert, za koji pripremaju svjetske evergreene kako domaće, tako i strane, ovoga puta njihov plakat posvećen je nedavno preminulom američkom glazbeniku Princu. Plakat je obojen u ružičasto, a tko će otpivati slavni Princov Purple Rain, za sada će ostati tajna. Od ostalih koncerata možemo najaviti 10. travanj, jedan koncert Stabat Mater Pergolezijeva u suradnji sa studijem glazbene umjetnosti iz Mostara, gdje će solistima biti studenti treće godine solo pjevanja Nikolina Zovko mezzosopran i Marin Vitas kontratenor. To će biti jako zanimljivo. Ravnateljica Zovko je najavila i gostovanje u Travniku, ali i po ostalim dijelovima naše države, jer smatra kako svoju kulturnu misiju moraju intenzivno provoditi. Na taj način žele poticajno djelovati na mlađe generacije i da se obrazuju u glazbenom smjeru i da im to postane sastavni dio života, ali i jedan prekrasan hobi. Pratili ste još jedno izdanje pregleda tjedna 1. DV. Poštovani gledatelji, hvala za pozornost i doviđenja.